geologija, podzemlja, istraživanje, sve je prošlo to, te karte su završile u Budimpešti. Ako sve skupa još usporedite sa vrijednošću MOL-a i INA-e tamo negdje koncem 90-ih godina, njihovu tadašnju veličinu i šta je INA danas i šta je MOL danas, vi se morate zapitati, pa čekajte, pa šta smo mi sve ova silna desetljeća radili? Stoga će Hrvatska pokrenuti proces otkupa cjelokupnog udjela MOL-a u INA-i. 2020. je količina ekvivalentna cjelogodišnjoj proizvodnji INA-e otišla u Mađarsku na preradu. Reći ću vam kako. Nastavlja agendu zbog koje je Sanader završio u zatvoru, a Karamarko izvan politike. I sada on postaje ekskluzivni partner Gazproma. Mi možemo u pekari promijeniti vlasnika pekare. Mi možemo promijeniti osoblje u pekari. Mi možemo promijeniti vlasničku strukturu te pekare. Ali se kruh mora peći.